i nogometni klub Dinama. Ja sam to ukinuo sve, bilo kakve privatne odnose i Eduardo vlasnik je nogometni klub Dinama. Ali potpisali ste s njim ugovor? Jesam, ali to dok nisam bio u Dinamo. Sad je to sve nevažeće u korist Dinama. Vlasnik prava na Eduarda i bilo kojeg drugog igrača isključivo nogometni klub Dinama. Što je tu sporno? To? Da samo je Dinamo vlasnik na Eduarda, a vi ga sad tražite milijun eura. Pa vidite, pa ja mislim da sanjam. Zamislite, vi sad ste prikazali emisiju u kojoj sam ja bio kod vas gost, ovdje sada sjedim, pa vi ste ovaj monstrum. Pa je upravo to pokazuje... Odrekli ste se ovdje svojih primanja. Pa to nije istina, upravo vam to govorim. Znači, cijeli transfer, jer ste vi, odvojimo dvije stvari, znači ja sam ušao u odnos privatni sa Eduardom prije boravka moga u Dinamu. Znači, to je privatna stvar. Kad sam ušao u Dinamo, prvo sam zatvorio agenciju koju sam stvorio, u kojoj sam radio, a pravo koje sam polagao... Nije, vi ste 2006. zatvorili. Dozvolite da vam kažem, to nije istina, puno ranije. Pa ne možemo tako razgovarati. Vi ste toliko danas objeda razgovarali da je to meni mučno i stvarno je to sreća. Čekaj, da ja nisam bezobrazan prema vama. Mamić agencija nije zatvorena 2006. Ma ona je zatvorena puno prije, ona je zatvorena sigurno prije mog dolaska u Dinamo. Ja sam došao u Dinamo 1.1.2003. godine na mjesto izvršnog dopredsjednika. Sigurno je prije toga bila zatvorena. A ako nije prije toga bila zatvorena, i ako od ovoga što vam ja sve govorim, ja sam spreman vama otplatiti vaš stan koji teško otplaćujete švicarskim kreditima i spreman sam izgraditi dva staračka doma i otići iz nogometa hrvatskog, kako je jednu riječ ovo što sam danas... Ali ovdje ste rekli da se odričete svih potraživanja prema Eduardu. Ma ne, manipuliraš javnošću. Ne, pa vi ste to rekli. Manipuliraš javnošću jer sam ja u Dinamo, jedno je transfer. I transfer je bio 13,5 miliona eura. I on je cijeli došao u Dinamo. Ne u Mamićev džep, nego u Dinamo. Iz Dinamo nije odšlo u Mamićev džep ništa. To je, Eduardo je vlasništvo, igrač Dinama. Ja sam trebao dobiti postotak, poštovani gospodine. Ja kao privatni investitor... A ovdje ga se odričete. Zašto bi se odričao? Odrekli ste ga. Zašto bi se odričao? A ne znam što vam je bilo prije 5 godina. Rekli ste sve, dajem Dinamo. Ma ne, krivo pričate. Evo, pa ne mogu ja tako kad vi manipulirate. Niste vi mene zbunili, vi manipulirate, tako ne možemo razgovarati. A zamislite, imate mene živog u studiju i sebe i imate snimku koju ste pustili sebe i mene u studiju. To je nemoguće kako vi manipulirate. Hoćete da još jednom pustimo, ako je nešto nejasno. Pa možemo 45 puta, meni, ali se sjećam svake riječi. Odnos između građanina Zdravka Mamića. Ne, ja shvaćam što vi govorite danas. Pa onda zašto manipulirate? Ali ne, tada ste rekli nešto drugo. Samo vam to želim reći. Tada ste rekli, ja nemam potraživanja prema Eduardu. Ima samo Dinamo. To je to. Ja sam mislio, ja ni nemam, jer sam već tada prenio potraživanja na sina. Pa dobro, zašto je vama važnije? To je nevjerojatno kakav ste vi čovjek i kakav ste vi jalni Hrvat, ali ne vi. Nego, pa to je problem Hrvatskog nogometnog saveza i mene osobno. A vi ne možete podnest da je neko uspješan. A to nema veze. A zamislite koliko vi likujete. To nema veze s uspješan. Da sam ja svojom sposobnošću zaštitio interese Dinama i da je u Dinamo došlo 13,5 miliona eura. Da sam ja svojom sposobnošću gurnuo Eduardu i njegove obitelji 21 milion eura do sada. Da sam prije nego što sam došao u Dinamo uložio od svoje ušteđevine u njega milion eura. To je nevjerojatno i vi nećete na silu, vi kažete ne, to je naš junak, neko je prevario Mamića. Ma evo vam kurac svima. Što ste iznervirali sada toliko? Pa ne, zato jer ne mogu vjerovati da ste toliko bezobrazni. Za svoju lipu bi ubili čovjeka, razumiš me, a za imovinu moje djece ja i moje žene. Ja nemam toliko lipa. Pa ne, ali vi tako svi, ja vam svima istinu govorim, ja se nje ne stidim. Ja sam bio hrabar, ja sam bio vizionar. Ja sam tada bio čovjek koji nije bio angažiran ni u Dinamu, ni u hrvatskoj reprezentaciji. Ali kad vas se uhvali...